Izložba u Zorindomu, kojom je otvorena 44. zimska likovna kolonija, treće je gostovanje doktora slikarstva Marijana Richtera u Karlovcu. Richterov rad specifičan je zbog njegove posvete propitivanju umjetničkog dijela i stvaralaštva, a svojevrsnu inventuru vlastitog opusa autor vrši slikajući na već naslikanim slikama. Radi se o zapravo jednom dugogodišnjem procesu istraživanja koje sam ja realizirao prilikom doktorskog studija koje je završio prije 3 godine, slika između izgleda i pogleda. Radilo se o, još uvijek se radi, o redefiniranju već naslikanih, izlaganih pa čak i katalogiziranih slika. Dakle, ja već dosta dugo vremena ne slikam kao što se inače slika od početka, od praznog platna, pa onda završavam sa dijelom kao finalnim rezultatom, nego upravo obrnuto od dijela, od naslikane slike, nastojim doći do njezinog ishodišta. Osim ove izložbe, Richter se karlovačkoj publici već predstavio u galerijama Zilik i Vjekoslav Karas, a prije nekoliko godina sudjelovao je i na samoj koloniji, gdje je održao radionicu za djecu. Ja sam se dugo godina bavio pedagogijom, još i sad bavim pedagogijom. Radio sam i u osnovnoj školi, u srednjoj, radim na sveučilištu. Bilo je lijepo iskustvo raditi sa djecom, ako se njih dobro izmotivira, onda su rezultati fantastični, a pogotovo u ovoj situaciji kad su to različiti uzrasti. Trebalo je smisliti takvu nastavnu jedinicu koja će motivirati podjednako i ove manje i veće, i oni koji su talentirani i oni koji možda baš i ne vole likovno se izražava. Tako da je bilo interesantno iskustvo. Zilik je svečano otvorila bivša ravnateljica Doma za djecu Vladimir Nazor Maja Vučinić-Knežević, koja je ustanovu vodila posljednjih 8 godina. Ovoga puta koloniju je otvorila u nešto drugačijoj ulozi. Pa ja sam doista ponosna, bez ikakve lažne skromnosti, jer ovo je kuća sa jednom ogromnom tradicijom. Mi naravno imamo i dječjih domova koji su daleko, daleko stariji od našeg. Međutim, svi ljudi koji su u vrijeme dok sam ja imala priliku svjedočiti tome, koji su dolazili u našu ustanovu, odlazili su pod posebnim dojmovima topline i posebne atmosfere. Ja sada, obilažeći mnogobrojne ustanove u RH pa i šire, vidim da je atmosfera zapravo nešto što nije lako postići i puno je lakše imati lijepo uređenu zgradu, imati lijepe automobile ili nešto slično, međutim, ta atmosfera koja se osjeća u ovoj kući, to je nešto nenadoknadivo i nenaplativo. I vrlo, vrlo rijetko vidljivo, neka mi ne zamjere moji dragi kolege, ali to je doista tako. Zimska likovna kolonija jedno je od najvažnijih kulturnih događanja u Karlovcu, o čemu svjedoče brojna umjetnička djela nastala tijekom protekle 43 godine, ali i brojna prijateljstva koja su ovdje sklopljena. Ako računamo da je to 44. Zilik i da kroz sva, recimo u proteklih nekoliko godina mi smo imali prosječno 100 umjetnika na svakom Ziliku, prema tome evo možemo zaključiti da je to doista ogroman broj umjetnika, vrlo dragih ljudi koji su prošli kroz kuću, to su velika prijateljstva, ti ljudi se vraćaju natrag, s tim ljudima komuniciramo bez obzira da li je Zilik ili nije i oni ostaju zapravo vječni prijatelji. Karlovac sa Zilikom dobiva onu jednu dimenziju dobrote koju mi u gradu osjećamo, ali preko Zilika je u stvari na neki način transferiramo van grada. Znači već 44 godine naši ljudi u Karlovcu u domu, u dječjem domu Vladimir Nazor, tu svoju ljubav prema djeci i prema svom pozivu, ja bih reći, ne samo prema svom poslu, manifestiraju i organizirajući jedan ovakav događaj. Ono što je posebno važno, to je jedan spoj kulture, odnosno estetike i dobrote. U svečanom programu otvorenja sudjelovali su domaćini Zilika, mališani iz doma Vladimir Nazor, kao i učenici glazbene škole Karlovac.